novi valovi dobrote. Sve što činiš, čini s ljubavlju. Poštovani i dragi slušatelji našega dobroga radija za dobre ljude, Hrvatskog katoličkog radija. Evo nas i danas na novim valovima dobrote s jednim argumentom pod nazivom Upoznati nepoznato. Srdačan pozdrav svima. Ja sam sestra Karolina Miljak, urednica i voditeljica emisije, a moj uvaženi gost emisije, poštovani sveučilišni specijalist politologije gospodin Alen Tahiri. Istovremeno i ravnatelj Ureda za ljudska prava i prava nacionalnih manjina pri Vladi Republike Hrvatske. Gospodine Tahiri, radost nam je što vas možemo ovdje ugostiti, pozdraviti u ovom dragocjenom našem ambijentu Hrvatskog katoličkog radija, pa dobro nam došli. Zahvaljujem na ovim lijepim uvodnim riječima, srdačan pozdrav vama i vašim slušateljicama i slušateljima i hvala vam na pozivu na gostovanje. Molim. Hoćete li nam se malo predstaviti tko ste, što radite, koja je vaša funkcija koju obavljate? Naravno, vrlo drago. Ravnatelj, znači dužnost ravnatelja obavljamo od svibnja 2018. godine u Uredu za ljudska prava i prava nacionalnih manjina Vlade Republike Hrvatske. Ja sam u tom uredu, mogu reći vrlo onako otvoreno, i odrasao, jer tamo sam i od 2007. godine i cijelu svoju profesionalnu karijeru kao sveučilišnog specijaliste politologije i specijaliste za nacionalnu sigurnost započeo u Uredu za ljudska prava i prava nacionalnih manjina. Biti na čelu ureda koji je stručna služba Vlade Republike Hrvatske i biti odgovoran za izvršenje svih poslova, a ima ih jako puno, iz djelokruga te stručne službe vrlo je zahtjevan posao. Kao što i sami zasigurno znate, lista ljudskih prava je široka te se konstantno unaprjeđuje i širi. A ured je, kao i što sam naziv kaže, odgovoran za osiguravanje zaštite svih ljudskih prava za sve građane i građanke Republike Hrvatske. Pri tome valja podsjetiti kako je riječ o uredu koji je stručna služba Vlade Republike Hrvatske, a što znači da obavlja poslove za vladu te stručne poslove na razini države i nemamo ovlasti postupati po pojedinim pritužbama kao što to recimo ima naša cijenjena i uvažena pučka pravobraniteljica, to jest njen ured. Građani i građanke često ne znaju pa nam se javljaju s molbom da riješimo neki njihov pojedinačan slučaj, što nažalost ne možemo, nego ih u tim situacijama usmjeravamo na institucije i organizacije koje im mogu pružiti direktnu pomoć. Nadalje, od posebnih funkcija koje ured obavlja, iz čega se vidi koliko je široko područje na kojem djelujem, izdvojit ću kako je ured nacionalna kontakt točka za integraciju osoba kojima je odobrena međunarodna zaštita, zatim središnje tijelo za prikupljanje i objavu podataka o zločinu iz mržnje i govoru mržnje, tijelo za suradnju s Agencijom Europske unije za temeljna prava, te kontakt točka za integraciju pripadnika romske nacionalne manjine. Neke od uloga koje ured obavlja su personaliziranog karaktera, pa tako ja kao ravnatelj ureda obavljam funkciju između ostalog i nacionalnog koordinatora za suzbijanje trgovanja ljudima. Vrlo kratko rečeno, znamo se našaliti unutar ureda kolege i ja, doslovce ja naš kolega pobrojao 89 različitih funkcija i članstva. I dakle vi koordinirate. Tako je. Sve to vam, to je zahtjevno. Vrlo zahtjevno, ali nećemo se žaliti. Tu smo da bi odradili što bolji posao za sve naše sugrađane i sugrađanke. Hvala lijepo. Vrlo opsežno. Poštovani slušatelji, ovih predstojećih mjeseci u emisiji na novim valovima dobrote družit ćemo se otkrivajući bogatstva jednih drugih koja nam je Bog u svojoj dobroti podario. Jesmo li se ikada možda zaustavili sa svojim koracima ili nekim pogledom i srcem na osobama koje nas okružuju,
posebno recimo kada čekamo tramvaj, autobus, osobama koje možda prolaze laganim korakom prebirajući svoj svijet uma i srca ili se negdje žure. Ako nismo, bilo bi dobro da to napravimo. Zašto? Zato da malo poprkosimo našem vremenu koje nas stare svojim izazovima, da živimo samo za sebe, da ne vidimo drugoga pokraj sebe, da vidimo samo naše brige, da postoji samo naš svijet koji nas tjera da odradimo, a ne da odživimo svoj život. Jednom riječju, ubrzava nas i okreće nas našem malom svijetu, a nemamo vremena za druge. Ali prirodni zakon je taj koji nas trajno poziva na jednu istinu, a to je da bismo kvalitetno odživjeli svoj život, upućeni smo jedni na druge. Dakle, gradeći svijet, činjeći dobro na valovima dobrote, često puta se pojavljuju valovi koji žele potopiti dobro koje želimo činiti. Pa nam je potrebna određena zaštita. Jedna od tih zaštita jesu i različite naše institucije sa svojim mjerilima morala i prava. Kao što je recimo institucija o kojoj je malo prije govorio naš uvaženi gost, gospodin Tahiri, dakle institucija za ljudska prava. Kao što sam najavila, s nama je danas u našoj emisiji osoba koja svojim marljivim požrtvovnim radom sudjeluje u stvaranju zaštite valova dobrote, ravnatelj Ureda za ljudska prava i prava nacionalnih manjina pri Vladi Republike Hrvatske, poštovani gospodin Alen Tahiri. Gospodine Tahiri, ravnatelj ste dakle jednoga tijela koje unutar svoje strukture uključuje nekoliko sektora. Malo prije ste ih spomenuli, a možete li nam malo još podrobnije o njima ukratko reći nešto? Naravno, vrlo, vrlo rado. Znači, Ured za ljudska prava i prava nacionalnih manjina Vlade Republike Hrvatske ustrojen je da ima dvije službe. To je služba za ljudska prava i služba za nacionalne manjine. Obje službe obavljaju poslove vezane uz politike zaštite i promicanja ljudskih prava i usklađenosti domaćeg zakonodavstva s relevantnim međunarodnim propisima. Izrađujemo strateške dokumente za zaštitu ljudskih prava i zaštitu od diskriminacije. Kao što je i nacionalna strategija za uključivanje Roma. Sada smo trenutno u fazi izrade novog nacionalnog dokumenta, to jest nacionalnog plana za Rome za razdoblje od 2021. do 2027. godine. A koji uključuje zdravstvo? Naravno, školstvo? naravno, bit će znači od obrazovanja, ono što je prije svega iz naših istraživanja koje smo proveli 2018. godine, posebno naglašeno da u području obrazovanja, no i zdravstvene zaštite, stambenih pitanja, kao i zapošljavanja postoje velike razlike između pripadnika romske nacionalne manjine i većinske zajednice. Naravno, osim toga, ured provodi i projekte sufinanciranja iz Fonda za azil, migraciju i integraciju, AMIF, te Europskog socijalnog fonda, što je vrlo važno jer kroz projekte moguće provoditi i različite konkretne aktivnosti kojima je krajnji cilj doprinos poboljšanju položaja ugroženih društvenih skupina. Primjerice, u sklopu projekta financiranog iz Europskog socijalnog fonda, koji trenutno provodimo, organizirali smo medijsku kampanju fokusiranu na uključivanje romske djece i mladih u predškolski odgoj i srednjoškolsko obrazovanje. Izradili smo filmove o djeci i mladim Romima koji su predstavljeni na izložbi održanoj u rujnu ove godine, zatim film o uspješnim Romkinjama koji je prikazan i na Hrvatskoj radioteleviziji. Organiziramo radionice za djecu i roditelje u različitim dijelovima Republike Hrvatske i još mnogo toga. Svakako bih ovdje želio izdvojiti, možda su naši sugrađani, vjerujem, po cijeloj Republici Hrvatskoj uočili i velike jumbo plakate sa nazivom naše kampanje Pokrenimo kotač znanja. Budući da su naši najmlađi građani Republike Hrvatske jedan temelj za bolje
sutra koje nam predstoji? Pa ovako, kada vas sluša, zaista sam ponosna, drago mi je da toliko naprijed ide ta zajednica, jer pratim to, dakle, desetljećima, to se ne može usporediti, recimo, od prije 20-30 godina što je bilo, čak se ne može ni usporediti od prije 10 godina što je bilo. Veliki se iskoraci rade. Baš zaista sam sretna i komplimenti za vas i sve one koji to čine tako velikodušno i koji se žrtvuju i koji se zalažu. Evo, baš sam sretna i hvala vam za to. Evo. Zahvaljujem kontinuiranim radom svih vlada Republike Hrvatske od 2003. možemo reći tako, od prvog nacionalnog plana za uključivanje Roma do danas, a posebice posljednja vlada Republike Hrvatske na čelu sa magistrom Plenkovićem, posebnu pažnju posvećuje svim segmentima našeg društva, a između ostalog i prema nacionalnim manjinama, a unutar nacionalnih manjina posebna pažnja se posvećuje pripadnicima romske nacionalne manjine. Naravno, tu nam je i naš zastupnik gospodin Veljko Kajtazi, koji svojsrdnim radom intenzivno radi na poboljšanju položaja romske nacionalne manjine, tako i Savez Roma u Republici Hrvatskoj Kali Sara. Lijepo, čestitke. Hvala. Dakle, jedan od vaših sektora jesu, ovo kao što ste rekli, nacionalne manjine. Da li nam možete reći koji je identitet jedne nacionalne manjine? Što ju to određuje kao nacionalnu manjinu? Naravno, znači, postoji mnogo definicija pojma nacionalne manjine. No, ono što građane čini pripadnicima neke nacionalne manjine jest njihov zajednički identitet, a koji čine kulturna obilježja, jezik, povijesna baština. Kod nekih manjina je među tim karakteristikama i vjeroispovijest. U ovom kontekstu korisna definicija koju daje Ustavni zakon o pravima nacionalnih manjina. Prema njemu se nacionalnom manjinom smatraju skupine hrvatskih državljana čiji pripadnici su tradicionalno nastanjeni na teritoriju Republike Hrvatske te imaju etnička, jezična, kulturna i ili vjerska obilježja različita od drugih građana i vodi ih želja za očuvanjem tih obilježja. U Hrvatskoj, kao što vam je poznato, priznate su i u Ustavu Republike Hrvatske 22 nacionalne manjine, a spomenutim Ustavnim zakonom država se obvezala poštivati niz njihovih prava, kao što je pravo na služenje svojim jezikom i pismom, pravo na očitovanje svoje vjere, na zastupljenost u predstavničkim tijelima na državnoj i lokalnoj razini. Iskoristit ću ovu priliku i reći kako nemaju sve manjine u nekom društvu isti položaj kada su im zakonom zajamčena ista prava. Tako u Republici Hrvatskoj, na primjer, pripadnici romske nacionalne manjine, o čemu sam i malo prije govorio, žive u višestruko nepovoljnom položaju od većinskog društva. To je vidljivo samo po sebi, odmah kad se uđe u neko romsko naselje. Pri čemu za početak valja skrenuti pažnju na činjenicu da Romi, nažalost, većinom žive izolirani i segregirani od ostatka zajednice, što ih automatski stavlja u lošiju poziciju. Naime, udaljeni od ustanova koje pružaju bitne usluge poput doma zdravlja, škole, vrtića, gradskih ili općinskih institucija i samim time da su im nedostupne usluge koje se inače podrazumijevaju i o čijoj dostupnosti ostali građani ne moraju ni razmišljati. Nadalje, o Romima u našem društvu postoje brojni stereotipi i predrasude zbog kojih su pripadnici romske nacionalne manjine i dalje znatno diskriminirani, a mnogi žive u posvemašno materijalnoj deprivaciji bez struje i vode, u malim, mračnim i vlažnim stambenim prostorima koji su ponekad kontejneri ili barake, često bez ikakvih primanja. Znam da vi kroz vaš dugogodišnji rad, cijenjena gospođo Karolina, da ste vrlo dobro upoznati i s romskom nacionalnom manjinom na terenu, a tako i sa ostalim nacionalnim manjinama, i da nažalost nije najljepša slika kada je u pitanju romska zajednica.
Da, ali hoćete mi reći što se radi da se poboljša situacija i da li sami Romi žele izići iz tih naselja? Jer ja znam da su mnogi izišli i imaju nostalgiju pa su se ponovno vratili, što je dio njihovog identiteta i to treba poštovati. Drugo, obzirom na prije, recimo, ne znam koliko ovo ne ispričava da sada treba biti tako, na prijašnja stanja koja sam imala, jer ja sam već 20-30 godina i više u tome i obišla sam sva romska naselja, mogu reći sva 99,9% u ex-Jugoslaviji, pa sam vidjela u kakvim su uvjetima živjeli. Recimo, to se sada ne može ni usporediti koliko su ipak naselja malo urbanizirana, ali što kažete, treba još puno da bi se zahvatilo cijelo to stanovništvo i da bi se pokušao premisliti jedan način kako dati im prostor, a opet da se ne izgubi njihov identitet. Jer ja sam bila prisutna s kakvom tugom, nostalgijom su mi Romi govorili, vraćam se u svoje naselje. I što su starije, to sve više, što je to normalno, kao i drugi koji nisu manjine, recimo iseljenici naši, neki drugi, što su stariji, sve više vuče od domovine. Možda bi bilo dobro u tom segmentu napraviti jedan psihološki studij obzirom na to dislociranje i lociranje i tako. Evo, ovo je samo bubica u uho. Kažem, govorim, inače se puno stvarno radi i napravljeno, ali da ima stereotipa, ima, neće se priznati, ali ih ima. Moram potvrditi jedan dio ovoga što ste vi rekli, da izuzetno stoji, da je to neupitno. No, nikad nije dobro generalizirati. Individualne su priče. Da su pripadnici romske nacionalne manjine stigmatizirani, nažalost, od jednog dijela većinske zajednice, to postoji. Da smo mi kao Ured za ljudska prava i prava nacionalnih manjina proveli vrlo opsežan projekt od 2018. godine, prikupljanje baznih podataka iz kojih proizlaze sada i publikacije koje ćemo i sljedeći tjedan na našoj online konferenciji objaviti, a u području obrazovanja, recimo, i zapošljavanja, pokazuju određene pomake. Naravno, ono što sam i ranije rekao, od 2003. godine se puno stvari u Republici Hrvatskoj promijenilo kada je u pitanju položaj romske nacionalne manjine. Usporedimo ono što ste vi rekli do 2003. i danas 2020. godine je nebo i zemlja. I puno je tu stvari koje je išlo od mojih prethodnika koji su tada vodili ured i koji su kroz tad predpristupne fondove osigurali sredstva da smo uredili 6 romska naselja u Međimurskoj županiji u iznosu od 6 milijuna eura. Lijepo, nadamo se da će i dalje ići tako. Svi se duboko nadamo. Da, na svim područjima, i ovim materijalnom, a isto tako intelektualnom i drugom koje je potrebno da čovjek može dostojanstveno odživjeti svoj život. Ja? Naravno, tome svi težimo. Kada smo već kod naših dragih Roma, da li nam možete u kratkim crticama opisati možda povijest njihovog dolaska i posebno, recimo, konkretno Roma u Hrvatskoj? Mogu pokušati. Ja znam da je to širok pojem. Da, ja doktoriram na temi stradanja Roma za vrijeme NDH. Ali ću pokušati i taj jedan povijesni pregled prikazati našim slušateljima i slušateljicama. Znači, kako pokazuje recentna istraživanja, mahom lingvistička, ali i genetska, pradomovina Roma je Indija. Pisanih izvora o povijesti i migracijama Roma imam vrlo malo, no iz dostupnih izvora, koji su nerijetko posredni, može se reći kako su migracije u smjeru Europe odvijale s početkom 9. i 10. stoljeća. Od 11. stoljeća nadalje Romi se već spominju u Grčkoj, na Kreti, a u Hrvatskoj se prvi put spominju u Dubrovačkoj republici 1362. godine. Danas u Hrvatskoj živi nekoliko grupacija Roma, znači imamo Rome Bajaše, nazvani zato što govore Limbo di Bajaš, starorumunjski narječje, pretežno u Međimurju, Baranji i Slavoniji, Romi u Zagrebu i Rijeci koji govore romskim jezikom, Lovari u okolici Bjelovara i manje skupine vlaških Roma u Baranji i Slavoniji.
Iako je Roma bila u Hrvatskoj do 14. stoljeća, bitno za spomenuti je kako su sve skupine koje danas žive u Hrvatskoj doselile u, znači, nakon Drugog svjetskog rata na područje Republike Hrvatske, budući da je za vrijeme zloglasne NDH od strane ustaškog režima izvršen pogrom nad romskom zajednicom, i to sam u jednom znanstvenom članku i pisao usporedivši popis stanovništva iz 1931. godine i 48. 99,2% manje Roma bilo 48. godine. Tako da ovaj broj današnji od 16.975 Roma je zaslugom migracija sa područja nekadašnje države. Hvala. Kao što čujete, dragi slušatelji, ova stvarnost nas vodi različitosti svega što nas okružuje, svi situacija koje živimo, kojima pristupamo, svatko na svoj jedinstven način. Međutim, takvom jednom djelovanju moramo uvijek pristupiti osobno, dakle osoba sa osobi, i to kao stvorena bića moramo pristupiti razumom koji će spoznati različitost, voljom koja će prihvatiti različitost, srcem koje će zavoljeti različitost i tako udarati temelje stvaranju boljega, ljudskijega, razumnijega svijeta, svijeta srca i prosperiteta na svim područjima ljudskog života. Jer samo takovi stavovi, dakle prihvaćanjem jednih drugih u svim segmentima, mogu doprinijeti izgradnji boljega društva. Gospodine Tahiri, da li nam možete malo reći kako Romi danas, dakle, doprinose izgradnji boljega društva? Ja znam da doprinose, a ćete nam vidjeti kako? Koje su njihove radosti i tjeskobe, već ste neke malo spomenuli, ali koje su njihove želje i težnje? I u jednom globalu, što njih najviše privlači? Možda oni imaju sasvim neki drugi pristup poslu nego što mi imamo, poslovnom svijetu nego što mi imamo. A sigurno ga imaju oni, svoj poslovni svijet, još od prije. Evo, kako oni doprinose tom boljitku društva, recimo? Pa s mog aspekta, Romi zasigurno imaju mnogo za ponuditi našem društvu i suvremenim društvima općenito. Mm-hmm. Jedna od stvari koja je činjenica o Romima, a u javnosti se rijetko spominje, je činjenica da gotovo svi Romi pričaju dva jezika. Yes. Znači, romski i jezik sredine u kojoj se nalaze. Mi imamo ne mali broj, recimo kad uzmemo Međimursku županiju, naša dječica, naši sugrađani, znači, govore bajaški jezik, govore jezik sredine, znači međimurski, i govore jezik koji nauče u školi, a to je književni hrvatski jezik. Mm-hmm. Znači, tri jezika. Uz to su naravno još uči od prvog, drugog razreda, kako je već to danas u obrazovnom sustavu, engleski, njemački ili koji već drugi jezik. Na pitanje o tome koje su radosti, tjeskobe, želje ili težnje Roma, ne mogu odgovoriti, budući da je to nešto što nije karakteristika zajednice, već nešto što svaka osoba ima za sebe. Točno. Da postoje brojne predrasude prema Romima, nažalost, postoje, i sam čovjek ponekad nije ni svjestan koliko nenamjerno ima predrasuda prema bližem svome. Predrasude prije svega proizlaze iz neznanja i nepoznavanja jedne određene zajednice. Vi ste me pitali je li oni imaju možda neki drugi pogled na rad. Ne, nemaju. Treba im se dati samo šansa. Mora im se dati šansa, kao i svim građanima Republike Hrvatske, da bi mogli pokazati te neke svoje želje i namjere da prije svega svoje obitelji priušte bolju egzistenciju. Kad pogledate, recimo, ja sam
prije, nažalost, prije ove korone, koja nas je sada sve malo gurala u taj jedan kut, pa ne mogu toliko biti na terenu, jer ja volim porazgovarati sa ljudima, vidjeti što je to točno na terenu, jer uredski posao može raditi svatko. Treba biti među ljudima i treba osluhnuti bilo naših građana i građanki. I kad bih došao na područje, recimo Osječko-baranjske županije, gdje bi me Romi znali doslovce vući za rukav i moliti, jer im mogu pomoći da dobe posao putem javnih radova. Znači, očajno traže posao, nažalost nema posla, posebice u našoj Slavoniji, nažalost, a kad to usporedimo recimo sa Međimurskom županijom, nebrojen slučaj je naših građana, posebice građanki koje se prijave da bi željele raditi ili praksu i na kraju kad se pojave kod poslodavca na intervju, oni su odbijeni zbog tamnije kože ili zbog prezimena i cijelog drugog niza razloga. Da, nažalost toga ima, znamo dosta. Nažalost, da. Što ne bi trebalo biti. A recite mi, da li je ta jedna određena predrasuda, toj predrasudi, doprinijela i činjenica da Romi nisu puno imali mogućnosti obrazovanja? Da, odmah se misli, a šta ću s njim, on nije završio to i to, ili ne znam nija. Da li možda to ušlo u svijest ljudi, tih poslodavaca i tako, pa da i zato možda ne primaju? Pa, kažem, ovdje opet ne bih generalizirao. Ima velika većina poslodavaca koji su dali šansu našim sugrađanima romske nacionalne manjine i koji su vrlo zadovoljni. Znam, opet ću reći ono, kad sam po Republici Hrvatskoj, posebice po Jadranu za vrijeme ljetne sezone, do sada bih uvijek vidio na ovim konferencijama, posebice u Istri, velik broj pripadnika romske nacionalne manjine koji rade u turizmu, što je meni uvijek drago i uvijek se sastanem s direktorom, zahvalim mu u ime Vlade Republike Hrvatske, u ime Ureda za ljudska prava i pokušavam im svakako skrenuti pažnju da se svim građanima Republike Hrvatske da šansa. Dobro. Nadamo se da će se to poboljšati, jel, a već je i dosta toga ima. Dobro. Jedan od elemenata koji određuje identitet jednog naroda ili jedne nacionalne manjine jest i njegova nacionalna himna. Pa poslušajmo nacionalnu himnu Roma. Novi valovi dobrote. Zahvaljujem vam, gospodine Tahiri, što ste izdvojili svoje dragocjeno vrijeme i ovoj emisiji nas obogatili svojom dobrotom i svojim znanjem. Poštovani slušatelji Hrvatskog katoličkog radija, s nama je u emisiji Novi valovi dobrote bio gospodin Alen Tahiri, sveučilišni specijalist politologije, ravnatelj Ureda za ljudska prava i prava nacionalnih manjina Vlade Republike Hrvatske. Još jedan put vam najljepše zahvaljujem za dolazak i za ovo što ste nas sve, čim ste nas sve obogatili. A nadamo se da će još biti prilike da još malo šire o svemu čujemo i razgovaramo. Poštovani slušatelji, unutar Europske unije i Hrvatskog društva djeluje Katolička crkva koja se vodi evanđeljem i crkvenim naukom o pravima svake pojedine osobe i onih stvarnosti koje su nužne svakom pojedincu da dostojanstveno živi svoj život. O ulozi crkve u životu manjinskog naroda, u ovom slučaju naši dragi Roma, govorit ćemo u jednoj od sljedećih emisija. Do tada vas srdačno pozdravljamo i želimo da svoje svagdašnjice živite na rukama Isusovim, s povjerenjem da je On uvijek pobjednik na svakim zlom i na svakom smrću, i da budemo uvijek spremni nositi živote jedni drugima, a ne ono što nije u redu. Današnju emisiju za vas su ostvarili novinarka Kristina Levak, glazbeni urednik Slavko Nedić, tonska i videoprodukcija Mihajl Varenica i urednica voditeljica sestra Karolina Miljak. Lijep pozdrav svima. Novi valovi dobrote. Sve što činiš,
čini s ljubavlju. Projekt je sufinancirala Europska unija iz Europskog socijalnog fonda.